Dragi gledatelji, sportska redakcija Bjelovar Live televizije nalazi se na novom gradskom stadionu na kojem će se utorak odigrati utakmica između drugoligaša Mladosti iz Ždralova i Splitskog Hajduka. Utakmica je najavljivana kao praznik nogometa za Bjelovar, prije svega jer Hajduk u Bjelovar ima jako puno navijača, a i zato što Hajduk je klub koji budi veliki interes i kojeg u Bjelovaru nije bio puno. S nama je današnji gost s nama je Bruno Periša. Hvala vam lijepa. Lider navijača Hajduka u Bjelovaru i bolje rečeno duhovni vođa navijača u Bjelovaru. Pokušat će nam dočarati šta Hajduk i šta Mladost u stvari mogu napraviti na ovom stadionu. Bruno, dobar dan. Dobar dan, hvala vam lijepo što ste me pozvali. Prije svega, Bruno, može li Mladost iznenaditi Hajduk? Pa apsolutno da može. Hajduk igra tako kako igra. Vidjeli smo zadnjih 7-8 utakmica, čitali su i gledali su navijači Hajduka i ostali navijači, pogotovo Dinama, kako je Hajduk prolazio kroz iglene uši zadnjih 7 kola i osobno mislim da Hajduk jako loše igra s obzirom na kvalitetu koja ima i mogao bi možda bolje igrati. Pa dobro, pa Hajduk je drugi na tablici i svi vjeruju da može iznenaditi Dinamo. Pa mislim da ne, malo mi je žao što sam to rekao, da mislim da ne, ali se pokazalo iz utakmica, pogotovo na Poljudu, da se izvlačio doslovno u zadnjim sekundama. Znači to su valjda bile košarkaške utakmice Hajduka kada su zabijali golove. Jednostavno Hajduk loše igra. Se ne bojiš zbog te izjave? Ne. Znaš zbog čega? Mislim, Hajduk je snažna momčad. Međutim, snaga Hajduka je prije svega u Torcidi. Pa da, Torcida ne igra nogomet. Torcida samo navija i nekad strašno dobra navija, ali nekad daje i stop Hajduku, možda ih se malo i uplaše. Ali sam uvijek za Torcidu, za takvo navijanje. Dobro, ali misliš li da je bilo vrijeme da se prekine sa onim bakljama i s onim? Pa to se trebalo prekinuti prije 15-20 godina. Pa to je više out u cijeloj svijetu i cijeloj Europi. Pa to je samo možda ima u Brazilu i u Portugalu i u Splitu. Lijepo je, narančasto, svjetlo, lijepo, sve krasno, ali prekidaju utakmicu. Pa upravo zbog toga Hajduk je, utakmica sa Dinamom u Splitu, na primjer, slobodno se može reći da je prelomljena poslije bakljade kad se Dinamo povratio. Da, složio bi se s tim da je prelomljena, što Hajduk je odigrao drugo poleme totalno loše. Neću prozivati trenera Hajduka, simpatičan čovjek, sigurno da zna, ali da li je on ime i prezime za Hajduk, bojim se da nije. Torcida, bolje rečeno navijači Hajduka su najavljivali velik dolazak u Bjelovar, gradski stadion i prije svega najavljivani su, neću reći neredi, nego prosvjedi. Pa za prosvjede ne znam, to nisam upućen i to, za nerede naravno da ne znam, jer ne vjerujem da može biti nereda, pa Bjelovar je miran grad, Bjelovar je svjetski grad, da se razumijemo, ali... Sad pogotovo da dobijemo korzo novo, jel? Pa da, naravno da, i šetalište lijepo i park, ne, tu neće biti sigurno nereda. Kakav dolazak se najavljaju Hajdukovih navijača? Pa tu je ostanak Hajdukovih navijača, pa mislim da Hajduk ima u Bjelovaru, pa neću reći više navijača od Dinama, ali pari smo. Upravo to je sad pitanje. Hajduk dolazi, koliko sam čuo, u najjačem sastavu. Dolazi Livaja, dolazi Kalinić, ali sa Crvenim križem, ali dolazi zato ne drugi Kalinić. Evo, baš ovo, ispričavam se, zvoni mi telefon, nemojte se ljudi, vaši slušatelji i gledatelji. Evo, Livaja me zove. Evo, baš mi Livaja zove. Baš ga pita šta je. Recite, gospod Marko. Znam, vidim. Pa ja ću, naravno da ću doći. Ja radim inače sad u Zagrebu, u gradu Dinama. Naravno da ću doći. Recite vi meni, Marko, da li vi igrate u utorak protiv Hajduka? Protiv Mladosti iz Ždralova? Onda ćemo pobijediti. Sam baš mislio ako ne igrate da ćemo izgubiti. Onda ću sad, baš sam sad tu, nemojte se ljutiti, Marko, bude vas zvao za 5 minuta. Marko, pozdrav, da Bog da izgubio.
Da. Da. Ma Marko, nemojte se na gospodina novinara ljutit, provokator, malo, ali dobro. Znači mogu pisat pobjeda. Mogu i to na portalima reći pobjeda. Da, verujem. Minimalna. Dobro. Hvala vam lijepo, gospod Marka. Ajde, pozdravite suprugu. Ajde, hvala lijepo vama. Ajde, Bog, prijatno. Dobro, Evo, Marko je rekao da igra. Dobro, najavio je da će doći i on isto, jer Hajduk bez njega je nikakav. To me zanimalo, zato nisam htio ni davati nekakve izjave. Znači sad je malo drugačija situacija, možeš reći da će biti malo i drugačije. Pa mislim da ću reći arogantno da će Hajduk pobijediti. Pa dobro, ti si poznat po svojoj aroganciji, ovako inače, ali ovo je ipak poznat po aroganciji, nepoznat, ali mislim da će Hajduk sad sigurno pobijediti. Ali da mi ne igra Markić moj, jer Mladost je pobjedila prije tjedan dana, prekinula je sušu za Godicima, moglo bi svašta biti. Pa može svašta biti, ne može svašta biti, može svašta biti poslije na šanku. Dečki će iz Mladosti možda pobijediti Hajduka, ali moraju ići odmah za Split. Da. Ali mislim da će Hajduk ipak pobijediti. Očekuje se veliki broj gledatelja. Navodno je da je pušteno jedno od skoro 3000 ulaznica koje su skoro već razglebljene. Pa što je i normalno. Pa mislim ipak dolazi veliki klub iz Splita koji je osnovan 1911. Torcida 1950, to svi znamo, navijači Hajduka i bilo bi sve glupo da, i čak i ako bude nevreme, da će biti preko 1000 ljudi, a očekujemo oko 3 do 4 dobro, nevreme neće biti, to sigurno. Pa da bude nevreme, ajmo reći da će biti nevreme, bit će preko 1000 ljudi. Što je za razliku Dinamovih utakmica na Maksimiru puno bolje. Pa dobro, sad malo zafrkavaš, mislim, rad Dinamo, ali Dinamo je ipak prvi. Zafrkvaj mi Dinamo ja jako cijenim. I Dinamo u generaciju, pogotovo 82. sa Markom Mlinarićem, sa Velimirom Zajecom, sa Stječkom Cerinom, izuzetno. Čak mislim da su mi rekli da sam navio za Dinamo 82. Dobro, pusti sad Dinamo, nećemo sad do Dinamo. Pa moramo se dotaknuti Dinama nekad. Tu smo se našli da pričamo malo o Hajduku. Pa dobro, ali se moramo dotaknuti Dinama. Zato što je Dinamo uvijek naša boljka. Šta je sa Bijukom? Pa nemam pojma. Pa on isto da će doći, ali Mladost upravo tu pikuje da je to šansa, da Mladost da prođe, ako Bijuk bude igra. Pa dobro, ali Bijuk je dobar igrač. Pa dobar igrač, ali... Dobiva je ponude iz inostranstva, mislim da ako će Bijuk igrat... Jel ti vjeruješ u te ponude? Pa mislim vjerovati ili ne vjerujem. Svaki dan nešto čitam. Pa da, mislim svašta piše. Pa ko mene pita ali ja vjerujem ili ne vjerujem? Pa vjerujem, ajmo reći da vjerujem. Dobro, ali povreda Kalinića je dosta ozbiljna i dosta je uzdrmala Hajduk. Pa uzdrmala je više možda zbog toga što je on kapetan Hajduka, a ne zbog toga što je on znamo da je dobar golman. Dobro, da. Možda bio prije bolji. Bio je sigurno bolji. Da. Ali uzdrmala zato što je on uzdanica Hajduka i veliki Hajdukovac iz Solina. I hendikep je, ali više u nekakvom moralnom smislu nego u golmanskom smislu. Pa dobro, mislim da imamo dobro golmana Hajduk i da može računati, jer Hajduk je uvijek, pa ti si bio golman. Hajduk uvijek kroz desetljeća iz Jugoslavenske lige je uvijek davao do golmane dobre i čak i reprezentativne golmane. I sendvič je sad dobar isto, takozvani sendvič. Koji sendvič? Sendvič, golman. Aha, ja sam mislio sendvič da ste rekli, jer oni jedu sendviče. Da. Pa dobar. Jel ga vidiš nasljednika ili u reprezentaciji? Pa ne vjerujem, mislim da Livaković tu... Ne mislim sad, ali ono za godinu, dve. Pa naravno da da. Pogotovo što je napravio... Mislim, upravo to. Pogotovo što je sad napravio u Kraljićevoj ulici je spasio Hajduka. Gledaj, kako ti razgovaraš i upravo to je ta snaga Hajduka, što vi svašta vjerujete da se nešto zbilja može dogoditi. Sad možete da vjerujete da će Hajduk biti prvi, vjerujete da će proći Mladost, vjerujete da će Sendić biti... Malo se vi maknite tih mojih pitanja vaših. Pa naravno da vjerujem. Ali s obzirom da Hajduk igra tako kako igra, bez Livaje, kako mogu vjerovati da Hajduk može biti prvak? Bez Livaje. Pa dobro, to si u pravu. Ništa, dragi gledatelji, dođite na Bjelovarski gradski stadion u utorak i pogledajte taj moćni Hajduk kojim će se suprotstaviti isto tako moćno Mladost iz Žalova. Dobro. Bruno, hvala. Hvala lijepa vama.